Društvene mreže postale su sredstvo promocije turističke ponude. Potvrđeno je to i na nedavno održanom CroTouru, Međunarodnom sajmu turizma. CroTour 2011. Međunarodni sajam turizma koji je nedavno održan na Zagrebačkom velesajmu još jednom je potvrdio važnost interneta u promociji turizma. Promocija turističke destinacije danas bez interneta nema smisla. Utjecaj interneta na turizam je ogroman. Živimo u vremenu kad većina svoj odmor planira uz računalo, pretražujući turističke ponude destinacije. Zadnje istraživanje kojim smo se više usmjerili kako građani provode vikende i gdje se informiraju kako provesti dobar vikend i gdje otići, njih 76% navodi upravo internet kao prvi izvor gdje traže informacije, čitaju oglase itd. Korištenje interneta polako se mijenja. Društvene mreže to najbolje potvrđuju. Brojni korisnici danas rijetko izlaze sa svojih Facebook ili Twitter stranica, a kad to rade, povod su im preporuke virtualnih prijatelja i poznanika. Takva platforma može poslužiti za promociju turističkih destinacija, proizvoda što neki već uspješno koriste. Prošle godine smo malo aktivni išli sa Twitterom i Facebookom, imali smo određen postotak direktnih rezervacija baš putem njih. Preko 80% svih rezervacija isključivo internet putem, znači bez telefonskog kontakta i slično. Turistička web stranica više nije oglasna ploča. Nema funkciju samo informirati, već i povezivati. Turistička zajednica Zagrebačke županije prepoznala je novu realnost i na sajmu najavila nove web stranice. Mora biti naglasak na događanja, znači na novosti. Mora sve to biti integrirano sa društvenim mrežama. Znači da korisnik, posjetitelj stranice vrlo jednostavno može to događanje koje vidi, znači vidi nekakvu možda sliku, datum, opis, da može vrlo lako podijeliti sa prijateljima. Znači staviti na svoj Facebook zid ili na Twitter profil. Mi bismo htjeli povećati broj dolazaka u našu županiju, broj noćenja u našoj županiji i mislimo da je to jedan od modernih i vrlo perspektivnih alata kako da to učinimo. Cilj korištenja društvenih mreža za TZ je izravna komunikacija, znači ne samo objava informacija na Facebooku ili Twitteru, već komunikacija sa fanovima i ljudima koji su zainteresirani za događaje. Turistička zajednica Zagrebačke županije za društvene mreže angažirala je tim koji će na internetu dežurati 24 sata. Ono što je nama cilj je aktivno pratiti ljude, njihove interese i ako znamo da recimo neki od njih se pitaju šta će raditi za vikend, a baš im se kopa nešto fino, a žele nešto lijepo vidjeti, da im možemo se odmah ubaciti u razgovor i reći eto imate ovdje ovaj i ovaj restoran, događa se ovo, zašto ne bi otišli. Turisti više ne koriste internet samo za traženje destinacije i onda kad su stigli putem tehnologije žele provjeriti što im se nudi u njihovom okruženju. Jesu li nešto propustili? Za tu funkciju namijenjeni su turistički vodiči koji također dodaju društvenu komponentu, nude mogućnost preporuke viđenog sadržaja. Adria Guide Zadar je prva pilot aplikacija koja je puštena u 12. mjesecu na Apple Store. U međuvremenu se digla prije preko 2500 puta. A još sezona nije niti počela, prema tome očekujemo da će to zaista u sezonu biti jako dobro posjećena i downloadana aplikacija. Angažman je još veći ako se radi offline neki marketing i cijena je puno veća i rezultati su puno manji i opet i teže se mogu mjeriti. Na društvenih mreža je to puno lakše i onako su svi više manje online danas, znači samo preusmjere svoju pažnju malo sa nekih zanimljivih sadržaja na posao i sve se to da voditi. S obzirom na ogroman rast društvenih mreža, logičan prostor širenja promocije turističkog proizvoda su Twitter i Facebook. To su mjesta gdje gosti dijele svoja iskustva, daju preporuke, komentiraju ponude. Direktna preporuka je često najbolja reklama, a društvene mreže postaju način kako se može proširiti njihov doseg. U borbi za svakog gosta to nije malo. Pridružite nam se na Facebooku, postanite fan i pogledajte kako teku pripreme za emisiju, koje smo priče pripremili, te priloge iz prošlih emisija. Dovoljno je u tražilicu upisati e-Hrvatska i pronaći stranicu posvećenu emisiji e-Hrvatska. Predlažite nam teme koje vas zanimaju, postanite dio naše emisije i sudjelujte u kreiranju sadržaja.